Svetom arhijerejskom liturgijom i slavskim obredom hram rođenja presvete Bogorodice u Doboju obilježio je krsnu slavu Malu Gospojinu. Ova crkva je posvećena svima koji su položili živote za Republiku Srpsku. Hram je osveštan prije 7 godina. Od tada pa do dan danas rješavaju se drugi poslovi vezani za samu portu hrama, a evo došlo je na red i oslikavanje samoga hrama. Prošle zime oslikavali smo jedan dio oltarske apside. Imamo namjeru, ako Bog da, ove godine da se nastavi sa oslikavanjem, gdje će se završiti oslikavanje oltara i jedan dio lađe crkve. Kumovi ovog dobojskog hrama za ovu godinu bili su Slavko Gligorić i Danijel Jošić, koji je zajedno sa zamjenikom gradonačelnika Doboja Nebojšom Marićem izabran za kuma i za sljedeću godinu. Saborni hram ovdje danas u Doboju pokrova presvete Bogorodice, obilježava svoju slavu, Malu Gospojinu. Vjerni narod je se skupio ovdje u crkvi na liturgiji. Zatim smo, znači, išli kroz grad, litiju obavili i vraćamo se ovdje na narodno veselje koje su pripremili kumovi. Ja koristimo jednu ovu priliku svim vjernim građanima koji slavi danas slavu. Malu Gospojinu čestitam, želim puno zdravlja, sreće i uspjeha. Veliki broj vjernika prisustvovao je molitve, a kasnije i svečanoj litiji koja je prošla ulicama grada u sklopu obilježavanja krsne slave Dobojskog hrama rođenja presvete Bogorodice. Drago nam je da se sastanemo ovako u velikom broju, da je lijepo, to znači da svijet počeo malo da vjeruje, da ima neka sila nad nama svima. I trebamo se moliti Bogu. Mislim da je to u redu. Treba ići u crkvu, treba se moliti Bogu, treba poštovati sve. Da se ne zaboravljaju običaji i sve ostalo. Lijepo naš srpski praznik, lijepo ga obilježavamo. Evo, došli smo svi tu u crkvi da se pomolimo Bogu. E tako, eto, sve najljepše želim svima u životu, Srbima koji danas slavi, želim im sretnu slavu, da je sretno proslavi, u zdravlju, veselju. Svetoj liturgiji prisustvovao je i srpski član predsjedništva Mladen Ivanić. U porti hrama služen je i parasto za sve koji su život položili za vjeru i otadžbinu srpsku.